Kao solution architect sudjelovat ćete na projektima u raznim fazama, iako se najviše zapravo pojavljujete u početku same faze. Postoji jedan dio procesa koji mi zovemo discovery, koji je zapravo vrlo interesantan i dinamičan, jer se zapravo tu otkriva što ćemo zapravo raditi. Ja nisam radio s lošim SEO-om, naši su svi odlični. Ja volim nazivati SEO developere sa mračnim skillovima. Nakon što Discovery faza iznjedri najbolje rješenje i ono se estimira i po njemu se kreira ponuda. Vrlo često se ide i u development fazu. Tu im pomažemo po pitanju bilo kakvih integracija sa vanjskim sustavima, znači komuniciramo sa klijentom, sa vanjskim partnerima, osmišljamo razne API-e i metode općenito razmjene podataka i svih dijelova sustava koji na kraju zapravo čine nekakvo rješenje s kojim se onda dičimo i hvalimo na sve strane. Najčešći izazovi s kojima se susreće Solution Architect su različiti projekti u različitim tehnologijama i sa različitim zahtjevima kroz koje Solution Architect mora pokazati prilagodljivost i tehničko znanje. Česti projekti na kojima sudjelujemo su iz domena fintecha, healthtecha u zadnje vrijeme. Projekti su neki puta skroz iz nule, takozvani greenfield, a neki puta znači radimo isto tako sa već uhodenim projektima. Solution Architect surađuje sa raznom ekipom na projektu, naravno ne radi on sve sam, najviše surađuje zapravo sa business analistima i sa developerima. Iz perspektive project managera, Solution Architect rola je vrlo bitna, pogotovo u početku projekta. Kada mi sa klijentom definiramo kako ćemo implementirati tu njegovu ideju sa tehničke strane. Također sudjeluje u procjenama da vidimo koliko bi to kasnije koštalo. Mi prenosimo sve one potrebne informacije koje smo skupili u discovery fazi developerima i timu koji se priključio dodatno u development fazu. Suportamo ih tako da im bude lakše shvatiti domenu samog posla ili bilo kakav savjet, ako trebaju, tu smo za njih. Mi bi trebali pomoći biznis analistu koji gleda cijeli proces iz nekog klijentske perspektive, da to sve skupa se pretoči u nekako tehničko rješenje koje onda zadovoljava i nekakve standarde i želje i od naših klijenata i nas samih koji težimo zapravo da naše rješenja uvijek budu što je moguće bolje.